Pozdravljam vas sa posebnim zadovoljstvom danas na dan zaljubljenih, na dan ljubavi, naprosto sa jednom riječju koja se danas ovdje zove solidarnost, koju smo izgubili u svojim životima i gledam da i sustavi sve više daju neke usluge koje ne dozvoljavaju recimo međuvršnjačku solidarnost, tako da mislim da riječ solidarnost od danas trebamo gotovo svaki dan ponavljati. Ponavljati je zbog žena s invaliditetom koje trpe višestruko nasilje. Jučer smo svjedočili prosvjedu u kojem je također nasilje, a ne ljubav protiv jedne druge skupine, LGBT skupine koje se također čine i žene. Dakle, umjesto nasilja i mržnje moramo govoriti o poštovanju, moramo govoriti o ljubavi i moramo govoriti o solidarnosti. Danas smo se našli ovdje i to na ovom trgu Europe zato da se pridružimo svjetskoj akciji Milijarda ustaje protiv nasilja nad ženama. Ove godine ova akcija je posvećena problemu nasilja nad ženama s invaliditetom koje trpe trostruke oblike diskriminacije i vrlo često baš zato što imaju neki oblik invaliditeta ne mogu niti tražiti za pomoć, niti se njihove potrebe vide. Jako nam je drago da nas ima toliko različitih, glasnih, sa puno crvenih balona. Tu je danas bilo preko 100 balona, pustili smo ih u nebo kao naše glasove za život bez nasilja i za solidarnost. Ja bih samo još nešto dodala Marini, da puno ljudi, žena sa intelektualnim teškoćama doživljavaju nasilje koje uopće ne znaju prepoznati. Drugi ljudi govore da to rade da bi ih zaštitili i oni misle da je to ok. U biti to nije ok i njima trebamo dati podršku kako bi prepoznali i osnažili da mogu sami prijaviti nasilnika. Super. Hvala.